Hvala lijepo na čestitkama. A evo, ovo je već šesti put kako obilježavamo dan škole, 18. veljače, odnosno ožujka. Danas je 19. ali jučer je bila nedjelja, pa nismo mogli to organizirati. Praktično je to već tradicionalno. Prije podne smo imali natjecanje u školskoj dvorani, u odbojci učenice, u košarci i malom nogometu učenici. Igrali smo smjena između smjene, odnosno prva protiv druge smjene. U odbojci i košarci su pobijedili učenici prve smjene, što pokazuje da na mlađima svijet ostaje, a mladi nogometaši su izvukli drugu smjenu, dakle oni su pobijedili. A večeras smo imali, dakle, tu svečanost ili akademiju, koju smo imali školski zbor koji je bio vrlo zanimljiv, brojan 35 članova, pjevali četveroglasno, pripremila ih je profesorica Olga Krezić. Da smo imali dva igrokaza, odnosno iz Ravničke hronike Fra Luka Likar i skupina naših učenika, odnosno članova Gradskog kazališta mladih koji su imali ovako jednu parodiju na Veliku mamu. Pa smo imali Martinu Šamiju u solo izvedbi dvije pjesme, pa naša Valentina uz pratnju. I kao i svake godine imali smo natječaj za najbolji literarni rad. Ove godine pobjedila je učenica prvog razreda Iva Maros pričom Kad zamirišu jabuke i naravno najbolji likovni rad. 4. godinu zaredom pobjedio je Karlo Vidović i tu smo sliku, inače uvijek poklanjamo tu sliku, ove godine smo ju poklonili našoj profesorici Brani Puljić, koja je Karla 4 godine bodrila, pratila, usmjeravala i sigurno, pored Karlovog talenta, pak doprinijela da on taj talent još malo dogradi. I eto, to je bio, dakle, taj sadržaj i nadamo se i dogodine da ćemo opet imati nešto tako. I naravno ono što sam gotovo zaboravio, jer orijentiran sam na naše đake, bila je plesna skupina, male plesačice iz plesne škole Let's Dance Forever, one su i lani bile naše gošće i ove godine su i naravno pobrale su aplauze od dupkom pune dvorane, jel, tu su bili naši profesorce, profesori, gosti, roditelji, naši učenici i ja sam veoma zadovoljan i posjetom i onim kako je program tekao i dobro. Like a rolling, rolling river, like a rolling, rolling river, I got peace like a river in my soul, in my soul. I got love like a river, I got